Pomoćaj gospodina Boga koji stvori nebo zemlju, došlo se gospodine slugama svojim koji su faju u tebe. Čovječe, ostav ti oce i majku, prijeće za ovu flašku i bit će dvoje u jednome tijelu što je Bog druža čovjeka rastavlja. Inomra, patro se spiritu sada. Hvala gazda, ima vada ljudi ovakije. I da budemo svi pametni i lijepi i dobri i brzi. Hvala. Probaj sad rakiju. Aj živi, zemlju do mene gori od mene, zemlju od mene što ostane čak je do lakta. Nema ništa ostati. Boga me ovo vidi, nema ništa ostati.